Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jednu rovinjsku kroniku. Večeras pogledajte. Rovinj priredio doček za svog zlatnog ribolovca Davida Pinezića, člana Hrvatske ribolovne reprezentacije. Održana treća džinistra. Titula najboljeg džina ove godine pripala destileriji Poetika iz Vrgorca. Više u minutama koje slijede. Hrvatska ribolovna reprezentacija osvojila je zlato na 59. svjetskom prvenstvu za seniore u ribolovu iz Broda, koje se od 12. do 19. listopada održavalo u Irskoj. Član zlatne reprezentacije je i David Pinezić iz Rovinja, kome su u ponedjeljak 28. listopada njegovi sugrađani priredili srdačan doček. Pinezić je došao na proslavu morskim putem, točnije Batanom, a mjesto fešte bilo je ispred ekomuzeja Kuća o Batani, gdje su ga dočekali njegovi kolege iz rovinjskog sportsko-ribolovnog kluba Meduza, predstavnici grada, sportske zajednice, djeca iz rovinjskih vrtića, ali i ostali uspješni rovinjski sportaši. Hrvatski reprezentativci u Irskoj nisu imali nimalo lak zadatak. Prije svega zato što su im lovište i morske struje bile dosta nepoznate, za razliku od favorita natjecanja, Iraca, koji su završili na drugom mjestu. Bilo je atipično jer Irska je jedna zemlja koja ima ispred sebe baš divlji ribolov, ja bih ga nazvao, nešto što mi tu ne možemo trenirati. Znači, ribu koju mi rijetko lovimo, nekakvu ražu, ugora ili morsku mačku, to je tamo obična riba koja se boduje i kojih treba uloviti 30-40 komada u 5 sati da biš bio u vrhu. Tako da smo završili na jednom ribolovu koji nije naš, s tim da imamo cijela reprezentacija jako puno iskustva, da smo se uspjeli prilagoditi tome. Tako da je i treninzi su nam bili vrhunski, napravili smo to baš u zoni gdje se je na kraju i lovilo i simulirali smo taj ribolov sa pola 500 grama, 600 grama olova, što isto kod nas nemaš di. Struje su najjače u godine, mislim da su Irci namjerno išli s time. Znači, tri najjača dana, najveći kurenat koji je u Irskoj, tu su stavili svjetsko prvenstvo. Tako da bi otežali drugim nacijama koji nemaju takav ribolov, da bi dodatno otežali i da bi imali više šanse oni kao domaćini. Što ste točno ulovili, dakle, hrvatska reprezentacija? Pa, mislim, u svakom brodu je različite su države. Znači, brod od 8 ljudi di nikad nije Hrvat sa Hrvatom. Znači, cilj je pobijediti taj brod. Kompjuter izbaci van, miješanu ekipu i brod, sve slučajnim kompjuterskim odabirom, tako da završiš, imaš čistu borbu u brodu i ješka je ista, sudac je unutra gdje je svima isti uvjeti, lovi se 5 sati, 3 dana po 5 sati i onda se zbrajaju bodovi. Ovako, ovo zlato najnovije iz Irske, koje vam je to u nizu? Da li uopće brojite više? Iskreno ne. Znam da smo osvojili dva puta, znači Dugi otok i sad Novigrad, osvojili smo Crnu Goru. Mislim da je ono u zadnjih, ne znam, nekih 12 godina od kad je ova reprezentacija zajedno, gdje smo stvarno postali, ne znaš ko je bolji, stvarno su pojedinci jaki. Na državnim prvenstvima već znaš da od nas 5-6 iz reprezentacije će završiti barem 4 u prvih 5. Jako teško je ovim novim dečkima koji dolaze se ugurati, ima novih talenta, ali ribolov je jedna mješavina iskustva, volje i talenta. I onda ovi dečki novi koji bi rekao da će sigurno biti prvaci Hrvatske, nije to tako lako. Što vam sad slijedi, što vam sad očekuje što se tiče natjecanja? Evo, član sam reprezentacije u surf castingu s obale, to je isto ekipa od 5 plus rezerva 6. Uspio sam ući u tu reprezentaciju, tako da sad spremamo Španjolsku. To je lov sa pješčane plaže, gdje su uvjeti isto sasvim drugačiji, ali isto se dobro spremamo. Meni je jako draga i obala kao i brod, tako da uspim spremiti kroz godinu dana jedno i drugo. Biće interesantno, nismo favoriti, tamo Španjolci, Italijani, Portugalci, ima druge nacije koje to mogu trenirati kroz cijelu godinu, mi ne možemo, ali isto je mješavina dobrih dečka, dobrih reprezentativci su već dugo godina isti, tako da opet se nadamo potajno da nešto se može napraviti. Da. I za kraj, kako vam se čini ovaj doček ovdje u Rovinju?
Ma ovo je nešto veličanstveno za mene, mislim, do sada je uvijek bimo se našli, nazdravili i tako, a ovo je nešto posebno, ova djeca, ovo iz vrtića, ova batana koja mi je došla uzet kao, mislim, vrhunski, ne znam, zahvalio bi se gradonačelniku, sigurno on imao ruke tu, još nisam saznao, oni su me to iznenadili, rekli su mi samo di da dođem. I ova djeca iz vrtića, moji iz kluba, vidim da su i drugi klubovi, jako puno njih da je došlo, tako da sam evo presretan i hvala svima i svim građanima grada Rovinja. Ime Davida Pinezića u ribolovnom sportu nije nepoznato, naprotiv. On je već više od 10 godina član hrvatske reprezentacije i posjednik je više najviših svjetskih odličja koja se mogu osvojiti u ovom sportu. Kao što smo već rekli, Pinezića su dočekali uspješni kolege iz drugih sportova, a svi su nosili majice sa natpisom Ponos. Gospodine gradonačelniče, Rovinj tako mali grad, a tako puno uspješnih sportaša. Kako vi to objašnjavate? Pa evo, preko 2000 amaterskih sportaša u našem gradu, oko 40 do 50 školovanih trenera, više od 35 različitih sportskih udruga i evo, možemo kazati da smo jako ponosni na taj sportski duh koji je jako prisutan, jako izražen u našem gradu, nije to od sada, možemo kazati da je to unatrag i više desetaka godina. Rovinj je uvijek bio poznat po sportskim klubovima, nekad smo bili poznati po izvanrednim rezultatima u rukometu, pa kasnije prije u nogometu, rukometu, veslanju. Dakle, uvijek imamo nekoga ko uspije doći do ovakvog vrha kao što je David Pinezić, dakle svjetski prvak. To je za nas ponos grada i mi smo mu evo danas i pripremili jedan ovako malo skromni, ali lijepi doček od srca zajedno sa vrtićkom djecom i na neki način da pokažemo i najmlađima što to znači sport i da pokušamo sve generacije i dalje uključivati u sport i zadržati ih u sportu. Doček za Davida Pinezića organizirala je sportska zajednica grada Rovinja. Baš smo dočekali našeg Davida Pinezića, ja mislim 5-6 godina je u vrhu tog udičajenja, a ideja je nastala spontano. Evo, na jednoj kavici u razgovoru sa par ljudi, mi volimo iz sportske zajednice uvijek slušati druga mišljenja, došla je ideja da okupimo, znači nisu ovo danas bili naši najbolji sportaši, bi rekao, svi su najbolji koji osvajaju medalje. Oni su sportaši koji su osvojili sad na nedavnim prvenstvima, rekao bi u zadnjih mjesec dana, odlično za naš Rovinj. Evo, tu bi spomenuo i našu Rovinjku, Nikolu Mariju Kučinić, koja nastupa spletom okolnosti za Labinski Budokaj. Ona nije iz Rovinja, ali mi pratimo sve nastupe naših Rovinjaca. I ovako, pripremljena je i zakuska, vidim tu su i djeca iz vrtića. Da, htjeli smo sve da spojimo, znači najmlađe do najstarijih možete vidjeti, ima ovdje od djece od 4 godine pa sve do penzionera. Evo, i da sve zaključimo sa jednom dobrom porcijom sardela i čašom vina. I tako je i bilo. Kao što i priliči zlatnom ribolovcu, na dočeku ispred Eko muzeja priređena je mala zakuska, srdele i vino. Posljednjeg vikenda u listopadu u Rovinju je održano treće izdanje Ginistre, najvećeg međunarodnog festivala posvećenog džinu u Hrvatskoj. I ove godine u Rovinj su stigli domaći i međunarodni stručnjaci sa brojnim zanimljivim predavanjima, radionicama, panelima i master klasovima. Odmah nakon otvorenja uslijedilo je i svečano proglašenje najboljih džinova. A titulu najboljeg odnijela je destilerija Poetika iz Vrgorca, iza koje ponosno stoje bračni par Jelena i Drago Nosić. Osim ove prestižne titule i platinaste plakete u kategoriji London Dry Gin, njima je dodijeljena i glavna nagrada festivala, sponzorski ugovor sa tvrtkom Valalta iz Rovinja. Mi smo Poetika destilerija iz Vrgorca, ja sam Jelena, ovo je Drago. Jelena je vrlo skromna, Jelena je najbolji destiler očito u državi, ja to moram reći. Ja imam sreću da je moja supruga rasturila je na Ginistri. Rasturila. Evo za početak, recite nešto o vašoj destileriji. Pa Poetika je, postoji već 3 godine, mi imamo 7 etiketa džina, čak što je neobično. Ali ono što je možda interesantno za Poetiku za 2024. je da je ovo fenomenalna godina za nas. Ginistra je nekako
dala apsolutno podstrek svemu onome što radimo, ali mi smo ove godine na International Wine and Spirit u Londonu dobili također 4 medalje za 4 proizvoda koja smo slali tamo i trenutno smo nominirani za najboljeg svjetskog proizvođača džina i za najbolji svjetski London Dry Gin. Tako da džinistra je očito potvrdila ono što su suci u Londonu na neki način i prepoznali. Fenomenalna godina za poetiku, ogroman milestone, ne mogu naći pravu hrvatsku riječ, nemojte se ljuditi, ali poprilično smo uzbuđeni i Jelena i ja, jer ipak, znate kako kažu, najteže je biti prorok u vlastnom dvorištu, nama medalje, odnosno biti najbolji na džinistra sajmu jako puno znači, to je potvrda svega onoga što Jelena i ja jako, jako puno radimo, jako puno energije i ljubavi ulažemo u proizvodnju naših etiketa i poetika destilerija je nešto što želimo pozicionirati kao vrhunsku craft destileriju, ne samo u džinu nego i nekim drugim proizvodima, ali danas je džin u fokusu i danas se bavimo samo džinom i očito je tu nešto što smo dobro napravili. Koje sve džinove imate, koje sve etikete ima destilerija Poetika? Pa danas je nagrađen, znači, Olive Infused, to je džin koji je rađen za svjetsko prvenstvo u branju maslina na otoku Braču, naša specijalna edicija jer je svaka boca ručno oslikana. Iza njega također danas je medalja došla i za Old Tom, naš džin odležan u bačvi vinarije Gašpar u kojoj je odležavao Trnjak. Iza toga imamo naš božićni džin koji je zapravo nešto sasvim drugačije, pun je božićnih okusa, cimeta, anisa i ostalih božićnih nota. Naravno mi dolazimo iz Vrgorca, zato je sasvim logično da imamo jedan džin od Jagode za koji smo danas također dobili zlatnu medalju. I best in category destillated gin. Da. I naš, naravno, u Londonu najbolje ocjenjen džin London Dry, Poetika Genuine, to su medalje i vrste džinova. Naravno, ovom prilikom htjela bih se zahvaliti organizatorima na odličnoj organizaciji i naravno čestitati svim kolegama na osvojenim medaljama. Apsolutno, ono što je dobro i ovakvim festivalima i generalno po pitanju industrije, kraft industrije, proizvodnje jakih alkoholnih pića u Hrvatskoj pa i na Balkanu i u regiji, kako god ćemo to zvati, dobro je da se razvija ta scena i dobro je da postoje artizanski nekako proizvodi koji su drugačiji od onog što industrija nudi i to je svakako ono što mi u Poetici nastojimo naglasiti, ok, danas smo možda mi u poziciji da imamo sve te plakete i medalje, ali sutra će sigurno biti netko drugi i sigurno će netko drugi napraviti super stvar, odličnu aromatiku. Hrvatska generalno, jug, Dalmacija, Istra, pa čak i kontinentalni dio Hrvatske ima izvanredan aromatski potencijal i to je nešto što bi trebala biti poruka svima nama, znači dobro je to iskoristiti. Bilo da se radi o proizvodnji džina, bilo da se radi o proizvodnji likera, Pelinkovca koji je trenutno recimo u Istri. Ja sad ne želim izdvajati nikoga, ali ja bih rekao da najbolji likeri na bazi pelina se definitivno rade u Istri i to je nešto što je jako dobra stvar. Tako da svakako treba naglasiti, ok, mi smo danas možda na pijedestalu, sutra smo sigurni da će biti netko drugi, jer to je normalan prirodan tijek, to ne znači da ćemo mi odustati od kvalitete, naš fokus je uvijek kvaliteta. Ali ono što je poruka je, ljudi, pokušavajte, razvijajte i radite na tome jer ćete sigurno uspjeti. Malo nas dijeli od toga da nešto sanjamo do toga da nešto stvarno ostvarimo, a koristeći aromatski potencijal koji imamo na našem podneblju, uz puno truda, puno ljubavi, sigurno ćete uspjeti. Na ovogodišnjem izdanju festivala priređen je do sad najbogatiji program, uz gotovo 50 izlagača iz čak 5 država Europe. Među njima je bila i destilerija Suza Croatian Spirit iz Matulja. Destilerija Suza iz Rijeke, Bregi, točnije iznad Opatije u Matuljima. Predstavljamo dvije vrste džina danas, Torpedo i Elefant. Jedan je malo jači, 51% alkohola, drugi je malo slabiji, ali u principu nekako su vezani za riječku industrijsku prošlost, tako da od tuda crpe imena. Destilirani džinovi sa 12 začina, začini se beru ručno na obroncima Učke i na Kvarnerskim otocima, tako da držimo se nekako te lokalne priče. Prije proglašenja ovogodišnjih pobjednika u raznim kategorijama, prisutnima se obratio direktor Gin Istre Igor Franković.
Evo, cijenjene dame i gospodo, prije svega dopustite mi da vam se zahvalim što ste u ovo radno vrijeme petka odlučili dati podršku Gin Istri, zapravo jednoj priči koja je krenula prije 3 godine i mogu reći iz jednog entuzijazma i to malim koracima kada smo išli od destilerije do destilerije i odlučili ovu prvu Gin Istru započeti sa istarskim snagama i upravo su ti istarski destileri bili sami temelj ove Gin Istre. Prošle godine 33 izlagača, ove godine 47 i to iz 5 država zapravo su pokazatelj da činimo jednu dobru priču uz naglasak, kao što smo rekli, na predavanja, radionice i master klasove, sve ono što će se danas i sutra održavati u Rovinju. I upravo zato je Gin Istra, kada govorimo o temeljima onog strukovnog obrazovanja, važna, kako bi se razmenili iskustva, kako bi se proizvođači između sebe upoznali, sklopili poznanstva, a ove godine smo sve to proširili sa prijateljima festivala, koji su jedna dodatna snaga Gin Istre. Imamo od proizvođača likera, ovih nekih naših istarskih proizvoda koji su autohtoni, pa sve do primjerice staklarne Hrastnik iz Slovenije ili s druge strane tvornice Bačeva iz Italije. To je zapravo intencija Gin Istre, da na jednom mjestu okupimo sve one koji sudjeluju u toj proizvodnji i oni u konačnici koji vole kušati, jer iza svih ovih priča, 47 priča, vjerujte, stoji jako, jako puno truda, odricanja, ali prije svega ljubavi u ono što rade. I nadam se da ćete nam i u buduće davati podršku, prije svega kroz one male savjete kako dodatno oplemeniti, kako dodatno ovaj jedan festival koji je, kako smo imali prilike čuti i prošle godine u ovom trenutku, najveći međunarodni strukovni festival džina u Hrvatskoj i malo šire. Evo, toliko, želim vam da uživate ovdje i neka Gin Istra lagano i započne. Hvala vam. Na ocjenjivanje je pristiglo 68 uzoraka džina iz 5 zemalja, a ocjenjivačka komisija bila je sačinjena od vrsnih stručnjaka iz Hrvatske, Italije i Srbije. Izuzetno mi je zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti ispred svih ocjenjivača i u svoje osobno ime, ocjenjivača koji su na ovogodišnjem ocjenjivanju bili iz Hrvatske, iz Italije i Srbije. Kao što ste čuli, 47 izlagača, a na samom ocjenjivanju bilo je ukupno 68 uzoraka džina, što nas veseli. To znači da smo, evo, svi imali pune ruke posla, ja bih rekao puna usta posla. Bilo je izuzetnih džinova, a zadovoljstvo je što ćemo te džinove moći danas ovdje i kušati. Kvaliteta svih pristiglih džinova bila je izuzetna, što potvrđuje da svi džinovi ovdje na ovogodišnjoj Gin Istri se mogu svrstati uz najbolje svjetske džinove. Koristim priliku još jedanput da se zahvalim svim izlagačima koji su poslali džinove na ocjenjivanje, a svima nama želim da nam bude ovo jedna ugodna i fina Gin Istra. Hvala lijepa. Podršku Gin Istri pružaju i grad Rovinj, Istarska županija te Ministarstvo turizma, a čiji su predstavnici bili zaduženi za dodjelu nagrada najboljima. Evo njihovih izjava. Prije svega koristim priliku na samom početku čestitati organizatorima na ovom, evo, sad mogu već kazati pomalo tradicionalnom festivalu i veselim se da će taj festival, kao što i čujemo, srasti sa gradom Rovinjom, sa njegovim destinacijskim marketingom i da ćemo se u buduće ovdje i okupljati. Lijepo je vidjeti ovakav broj izlagača, lijepo je vidjeti da festival iz godine u godinu raste i lijepo je vidjeti da svake godine organizacija je sve bolja i sve značajnija. Čestitke svima koji su danas nagrađeni, čestitke svima koji su sudjelovali, zahvale svim sponzorima koji također potpomažu ovu manifestaciju i evo, vjerujem da ćemo se danas svi dobro družiti i sutra, a vrijednost ove manifestacije, kao što smo već i čuli, nije samo u promociji džina, već i u stručnim skupovima i u svemu onome što se događa i u smislu business to business komunikacije i svega ostaloga što se događa u našoj destinaciji, u našem gradu, i s tog razloga smo izuzetno ponosni. Veliko hvala svima i uživajte. Ja ću najprije pozdraviti domaćina, gospodina Frankovića, čestitati mu. Znam kad je došao prije
nekoliko godina sa idejom Gin Istra, kažem, pa čekaj, imamo Vin Istru, šta je, i Gin Istru. Vjerovatno će sutra doći i Bir Istra ili nešto treće. Pozdrav državnoj tajnici, gospođi Udovičić, pozdrav Šindaku, dragom Marku, njegovom zameniku, gospodinu Modrušanu, predsjedniku gradskog vijeća, gospodinu Nimčeviću i svim prisutnima. I nisam stvarno imao onako tu ideju da toliko proizvođača džina ima u Istri. To nije neki naš, rekao bih, izvorno autohtoni proizvod, ali vidim da se širi. Meni kad spomenete Rovinj, na prvom mjestu mi je rovinjski pelinkovac, tako je. Ali, evo, džin je došao u trend, drago mi je da u Rovinju možemo po treći put napraviti ovako lijepu veliku manifestaciju, čestitam na tome. Želim vam svima jedno ugodno vrijeme. A, petak je, možda smo malo rano krenuli, nije niti 4 sata popodne, ali kako kažu naši stari ljudi, pasalo je polne, pa moramo jedan džin popiti. Uživajte, svako dobro. Sve vas najsrdačnije pozdravljam u ime Ministarstva turizma i sporta, u ime ministra Tončija Glavine. Prvo što mi je palo na pamet kad sam ušla je zapravo bilo tako mlad, tek treća godina, tako veliki, tako dobar i reprezentativan. Prisjećam se one prve godine kad smo bili u drugim prostorima. Ovo je u odnosu na tu prvu godinu izrazito velik napredak i zapravo ja mislim da ćemo govoriti o festivalu koji će doživjeti i dekadu i zapravo cijeli niz godina, uspješnih godina prezentacije džina. Ono što ja mislim da je posebna vrijednost ove manifestacije, ovog festivala, je činjenica da imate prezentacije, predavanja, razmjenu iskustava koje će sigurno generirati time da će se proizvođači umrežavati, povezivati i u konačnici sve više i više znati i ulagati svoja znanja u proizvodnju džina. Evo, ime Ministarstva turizma i sporta, čestitam organizatorima i želim vam još puno, puno uspješnih godina. Cijeli program treće Gin Istre bio je popraćen i sjajnim glazbenim programom. Pa su tako nastupali Mateo Pilat, Matija Cvek i DJ Sošik, Gordan Gregurović, TBF i DJ Franky. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u Rovinjskoj kronici. Do idućeg druženja za točno 14 dana lijep pozdrav. Stavjeća, batana, kapjanke lava, i sjelja, zirona, da Batana,